Desno se ravaj! Pozor! Pozdrav domovini! Pozdrav! Gospodo gardisti, dočasnici, časnici, pozivam vas da za mnom ponavljate tekst svečane prisege. Prisežem da ću vjerno i časno izvršavati dužnosti koje se od mene, pripadnika Hrvatske vojske, zahtijevaju. I da ću se časno i savjesno pokravati službenim naredbama i zapovjedima. Prisežem da ću i uz žrtvu vlastitog života štititi i braniti svoju domovinu Hrvatsku, njezin suverenitet, teritorijalnu cjelovitost i sve njezine građane. Gospodo gardisti, dočasnici i časnici, čestitam vam na datoj svečanoj obavezi. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, Bog izvor sviju dobara bio sa svima vama. Bog je sve stvorio i sve uzdržava. Stoga svi događaji kojima On providosno upravlja, a i ljudska djela koja su dobra i prema dobru vode, potiču ljudska srca i usta da blagoslivlju Boga, početnika i izvor sviju dobara. Ovim slavljem očitujemo svoju vjeru da onima koji se Boga boje i koji Boga ljube sve pomaže na dobro. Mi uvijek i u svemu tražimo božansku pomoć. Stoga ne sumnjamo da prijanjajući uz volju svog Oca možemo u Kristu sve činiti na slavu Božju.
Kao mali, napravi se. Nije te ušte. Ajde, to morata. Nemo da se gova je slika, jer ga nemo je zapovjednika, slika to nam smešti. Obavezno slika na slika. Drugo je dosta. Bare, gdje vamo, bare, vamo. Vidi ovo bare. Nema se bude sve te Marije koji se Ne mora meni stati glavom. Ti moraš polako. Ne mora meni glavom stati u objekti. I mu neće istići s filma, pa šta kako go krene. Nema jedni da kuže, to je to. Odi ga, nema i da kaže, ne mogu da kažem samo Ja mi zadnji nego i papira ne stavim. Vidiš i Maša. Pavo, ti moraš odmah na frontiru. Zapovjednici jedinica neka dođe ovdje do mene. Isto kulovoj vojci. Zamera. Koje? Čuvaj malo, ej. Jutel neka prođe. Jel gotovo, Ivo, di smo mi? Smije se malo, Raša, di je Raša? Nema Raša. Nema ga. Imate moća najbolja djeca glavi. On je tu Neka mala skračina. Oj, nije stiču. Bravo. Se stidi. Ovako. Ovako mu pokaže. Tri prsta mu pokaže. Nemoj tri. Kad vide četnici da jedica nose mitraljeze, uzak gdje se udači. Šta viš to prasima? Sam vidiš ti kad kažeš ti. Časnicima i dočasnicima i u svoje osobno ime čestitam ispred zapovjedništva bataljona. Ispred civilnih vlasti sa par riječi obraćao vam se predsjednik Skupštine općine Metković, gospodin Ivo Marlin.
hrvatski časnici, dočasnici i vojnici, u ime Skupštine općine Metković, u ime pučanstva općine Metković, čestitam vam današnji dan i polaganje svečane prisege. Neka vas i neka nas Bog čuva. Živjeli!